Osmjesi na licima i srdačno rukovanje epilog su višednevnih prepucavanja najviših mostarskih dužnosnika. Je li poslovnik ispoštovan ili ne, neće se svi složiti, a mimo ilaženja u mišljenju šturo su komentirali danas i gradonačelnik i predsjednik gradskog vijeća. Zamjenici predsjednika gradskog vijeća nisu dala suglasnost za današnje održavanje sjednice, te su ostali pri stavu da neće nazočiti. Ne znam razloge, a mogu i pretpostaviti iz kojih razloga nisu danas prisutni zamjenik predsjednika vijeća i ostali. Ja mislim da bi puno bolje bilo, da bi puno bolja poruka i ljepša poruka iz grada Mostara bila da smo ovdje svi 35 vijećnika. Da sam sretan, ali ostaje jedna doza, neću reći gorčine, ali ovo govorim sad kao Mario, kao građanin grada Mostara, ne kao gradonačelnika. To je, volio bi da smo u punom sastavu svi ovdje u gradskom vijeću. Nažalost, zbog nekih okolnosti koje su se desile u zadnjih 15-20 dana, nismo baš svi prisutni. Velikom većinom vijećnici su usvojili inicijativu Salema Marića, te su od danas Erik Nelson i Johan Sattler počasni građani Mostara. Obojica su naglasila kako je upravo Mostar posljednjih mjeseci svima dao lekciju iz demokracije i kompromisa, što bi trebali usvojiti i političari na državnoj razini. Iako sam počašćen što mi je danas ukazana ovakva čast, moram reći da se ova sjednica odvija u okolnostima koje su razočaravajuće. Nadao sam se da će Mostar poslužiti kao primjer i odskočna daska, te pokazati svima što se sve može postići ako dođe do dogovora. U bilo kojem demokratskom sistemu dolazi do uspjeha, jer je on sam po sebi uspješan samo onda ako se pojavite i sudjelujete. Bilo da se radi o gradskom vijeću ili državnom parlamentu, ničemu ne služe ni blokade ni bojkoti. Mostarska oporba nema konkretan odgovor zašto je do ovakve situacije došlo, posebice ako su do sada uspjevali riješiti krupnija pitanja, ali se slažu da su ovakve situacije krajnje bespotrebne. Smatram da je to igranje s nama vijećnicima na jedan neprimjeren način, pa nisu baš svi za igranje. Oni su mogli to između sebe riješiti i završiti. Može biti da je pozadina ovoga sankcije građanima, BiH, građanima iz RS-a, ali može biti da je pozadina nekih budućih sankcija koje će ići protiv građana i federacije. Možemo i tako gledati. Počasni građani Mostara posebno su zahvalnost iskazali Irmi Baralija iz naše stranke, zbog čije intervencije pred Europskim sudom za ljudska prava danas Mostar ima vlast. Izričiti su bili kako je nužno da se što prije izmijeni izborni zakon, te poručili da će ove godine sigurno biti održani izbori u Bosni i Hercegovini.